Vidiš li se ovo što kaže tebi Borna, što kaže Ferdo Milin, da uz Leoca si jedan od najozbiljnijih kandidata recimo za tu poziciju u sanjaškoj reprezentaciji, sigurno? Pa naravno, to mi je od uvijek bio najveći san igrat za svoju reprezentaciju, tako da naravno da bi poziv uvijek godio, makar na prijateljsku utakmicu, ali kažem opet, sve, fok, sve ću gubiti fokus ako budem se na to koncentrirao, ter rečivo sam, tako je gubiti. Svaljom. Tako da mislim, trebamo nastaviti dobre igre. Poziv ako dođe, dođe. A ako dođe poziv iz Kantride? Ah, čujte. Razmislit ćeš. Da, da, da. da reći, Ima Kovač dosta komodnu situaciju na one znakove, s obzirom na kriterij kvalificiranja na Europsko prvenstvo, trebalo biti unutra, može dosta i eksperimentirati. Može eksperimentirati ali mislim da rezultat dovoljno govori govori znači, o njegovom radu i o tim nekim novinama koje je on doveo u reprezentaciju, to je po meni za svaku pohvalu i vidim da, da dosta, dosta se tu i, i dosta mladih se pojavljuje uh -huh. e, u toj reprezentaciji, sad su opet neka i, i nova i stara imena, to se znači vr vrtu se te rošade. Danas sam čak i da je otpao lovren. Uh -huh. Žao mi je, to moram reći, što, što, nije, što nije duje čop na, na popisu znači, ovih špiceva. Napadačke znači, na linije. Napadačke linije, bez obzira na taj što je igrao Kaljariju. Mislim da je to jedan kvalitetan igrač i mislim da bi nam dobro došao u ovom trenutku.